U organizaciji odreda izviđača Betlehem iz Kutine u tom je gradu za vikend održano izviđačko natjecanje Jesenski susret izviđača, koje je ujedno i prvo kolo izviđačke lige. Ove godine to natjecanje proslavlja i četvrt stoljeća održavanja. Kutina je za vikend ugostila više od 200 izviđača iz gotovo cijele Hrvatske. Razlog je bilo održavanje jesenskog susreta izviđača, natjecanje izviđača koje je ove godine obilježilo 25 godina djelovanja. Nama je najbitnije jedna velika 25-godišnjica koja je za ovako jedno natjecanje ipak velika stvar. Što je bitno, imamo veliki broj sudionika u dvije kategorije, mlađa kategorija i starija kategorija učesnika. Za mlađu kategoriju su djeca učenici od 5. do 8. razreda. U mlađoj kategoriji imamo ove godine 12 ekipa, oko 100-tinjak učesnika i u biti nešto malo manje, dok u starijoj kategoriji u kojoj su znači mladi od 16 godina pa nadalje, gdje imamo ove godine 21 ekipu. Sve ekipe trebale su prijeći zadanu stazu s kontrolnim točkama na kojima su izvršavali zadane zadatke poput vezanja čvorova, ucrtavanja kontrolnih točki na karti, crtanja skica, krokija, signalizacije, izrade zaklona, upotrebe busola i slično. Djeca i mladi dolaze iz svih krajeva Hrvatske, najviše učesnika imamo iz Splita, Rijeke, Pule, Zagreba, naravno, i Kutine. Na jesenski susret izviđača u Kutini, koji se inače boduje u sklopu izviđačke lige, prvi je put došla i Paula Pužar iz odreda izviđača Istra iz Pule. Družimo se, pjevamo, onda idemo na natjecanja, tabore i svašta nešto. Na stazi ćemo imati neke ispite, na primjer prva pomoć, izviđaštvo i tako nešto. Onda imat ćemo čvorove, dizanje šatora i na jubilarnom jesenskom susretu izviđača sudjelovao je i Lovro Viđak iz Splita. U izviđačima sam od 2014. godine. Priključio sam se s prijatelji, dva prijatelja su mi rekla je to lipo i sve i odlučio sam doći i svidjelo mi se i upisati. Osim natjecanja, sudionici ističu kako im je još važnije zajedničko druženje, jer svaki dan imaju i zabavni dio programa. S natjecanja im u konačnici ostaju lijepe uspomene i susreti sa starim, ali i novim prijateljima.